Sestre i braćo, započinje naš 59. teološko-pastoralni tjedan. U 350. akademskoj godini Katoličkog bogoslovnog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, što ćemo osobito svečano obilježiti na našem danu fakulteta 11. ožujka ove godine, pa evo već sada molim osobito preuzvišenu i uzoritu gospodu da se taj datum zabilježe kako bismo mogli zajedno slaviti ovaj visoki jubilej našeg fakulteta, ali i našega sveučilišta. Ovom zgodom želim izreći iskrenu dobrodošlicu i srdačni pozdrav uzoritom gospodinu kardinalu Josipu Bozaniću, nadbiskupu i metropolitu Zagrebačkom i velikom kancelaru Katoličkog bogoslovnog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Uzoritom gospodinu kardinalu Vinku Puljiću, nadbiskupu i metropolitu Vrhbosanskome, predsjedniku biskupske konferencije Bosne i Hercegovine, te velikom kancelaru Katoličkog bogoslovnog fakulteta Sveučilišta u Sarajevu. Njegovoj ekscelenciji Giuseppe Pintu, apostolskom nunciju u Republici Hrvatskoj. Monsignoru doktoru Želimiru Puljiću, nadbiskupu Zadarskom i predsjedniku Hrvatske biskupske konferencije, svim nazočnim nadbiskupima i biskupima Hrvatske biskupske konferencije, Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine, monsignoru Stanislavu Hočevaru, beogradskom nadbiskupu, svim nazočnim poglavarima i poglavaricama redovničkih zajednica, monsignoru profesoru doktoru Franji Topiću, predsjedniku Hrvatskog kulturnog društva Napredak. Iskrenu dobrodošlicu i srdačan pozdrav upućuje nazočnim nositeljima političke i akademske vlasti, gospodinu Milanu Bandiću, gradonačelniku grada Zagreba sa suradnicima, akademiku Velimiru Neidhardu, predsjedniku Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, profesoru doktoru znanosti Damiru Borasu, rektoru našeg Zagrebačkog sveučilišta i prorektoru Mladenu Janjaninu, profesoru doktoru znanosti Željku Tanjiću, rektoru Hrvatskog katoličkog sveučilišta u zajedništvu s njegovim prorektorima, gospodinu Šimi Jerčiću, ravnatelju Ureda Vlade Republike Hrvatske za odnose s vjerskim zajednicama. Drago nam je da su i ove godine s nama predstavnici drugih kršćanskih i vjerskih zajednica, pa stoga iskrenu dobrodošlicu i srdečan pozdrav upućujem gospodinu Ladislavu Ružički, dopredsjedniku Saveza baptističkih crkva u Republici Hrvatskoj i gospodinu Željku Mrazu, glavnom tajniku Saveza baptističkih crkava u Republici Hrvatskoj. Prodekanu Davidu Kovačeviću i asistentu Hazimu Jahiju s Visokog evanđelsko-teološkog učilišta u Osijeku. Mevludi Efendi Arslaniju, zaslaniku muftije doktora Aziza Efendije Hasanovića. Srdačan pozdrav upućujem prisutnim dekanima i profesorima drugih katoličkih bogoslovnih fakulteta i visokih teoloških škola u Republici Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini, kao i dekanima, prodekanima i profesorima drugih sastavnica Sveučilišta u Zagrebu. Dobrodošlica je predstavnicima sredstava društvenog priopćavanja. Srdačan pozdrav upućujem svećenicima, đakonima i svima vama koja je privukla tema ovog tjedna, proročka dimenzija kršćanina u životu crkve i društva. Govoreći 17. travnja 2018. u kapeli Doma Svete Marte, Papa Franjo je govorio o potrebi proroka u crkvi. Papa je pošao od sljedećeg teksta iz dijela apostolskih. Tvrdovrati, neobrezani srdaca i ušiju, vi se uvijek opirete Duhu Svetomu, kako oci vaši, tako i vi, kojega od proroka nisu progonili oci vaši, i pobiš one koji su unaprijed navijestili dolazak pravednika, čiji ste vi sada izdajice i ubojice, vi koji po anđelskim uredbama primiste zakon, ali ga se niste držali. Kad su to čuli, uskipješu u srcima i počeše škripati zubima na njega, ali on pun Duha Svetoga uprije pogled u nebo i ugleda slavu Božju Isusa gdje stoji s desna Bogu, pa reče, eto vidim nebesa otvorena i Sina Čovječega gdje stoji s desna Bogu. Vičući za glasa, oni zatisnuše uši i navališe mnodušno na njega. Izbaciše ga iz grada, pa ga kamenovahu. Svjedoci odložiše haljine do nogu mladića koji se zvao Savao. I dok su ga kamenovali, Stjepan je zazivao: Gospodine Isuse, primi duh moj. Onda se baci na koljena i povika iza glasa: Gospodine, ne uzbi im ovo za grijeh. Kada to reče, usnu. Savao je pristao da se Stjepan smakne. U onaj dan navali velik progon na crkvu u Jeruzalemu. Svi se osim apostola raspršiše po krajevima judejskim i samarijskim. Ovaj tekst
danas razumijemo otprilike ovako. Riječ je o završetku Stjepanovog govora i njegovu kamenovanju, koje je tada uslijedilo kao reakcija na njegove riječi. Stjepan nije đakon, nego sam sebe vidi u nizu proroka. Stjepan je predstavljen kao muž pun vjere i Duha Svetoga. Prorok je vjernik i čovjek Duha Božjega. Taj poseban odnos s Bogom se odražava na njegovom licu. Slično vidimo i kod Mojsija. I Stjepanov govor ima proročki karakter. U njemu se objašnjava povijest i optužuje Izrael za neposluh Bogu, njegovom zakonu i njegovim posrednicima. Slično kao što nam je poznato iz proročkih govora i kao što je vidljivo u dijelovima Stjepanovog govora, gdje citira starozavjetne proroke Amosa i Izaju. Njegov proročki nastup potvrđuje viđenje Božjega prijestolja, a odbacivanje i kamenovanje odgovara sudbini nasilno ubijenih proroka. Stjepan je prorok pravednika kojega su prijašnji proroci navještali, a suvremenici izdali i ubili. On vidi Isusa gdje stoji s desna Bogu. To je aluzija na psalam 110.1. I jedino je mjesto gdje gospodin Isus stoji, a ne sjedi s desna. Ovaj stav stajanja pokazuje Isusovu aktivnost poslije uzašašća i proslave. Isus nastavlja biti spasitelj. Ispunjava ono što je rečeno u Luki 12.8. A kaže vam, ko se god prizna mojim pred ljudima, i sin čovječi priznaće se njegovim pred anđelima Božim. Stjepan stoga zaziva, gospodine Isuse, primi duh moj. Slično umire Isus, oče, u ruke tvoje predajem duh svoj. Slušamo riječi psalma 31. Taj psalam započinje riječima in te domine speravi. Riječi pouzdanja koje započinju zazivanjem oca kao u agoniji i na križu. Isus ne izbjegava očevu volju, oprašta i ne proklinje progonitelje i vjeruje pun nade. I Stjepan moli umirući, gospodine, ne uzmi im ovo za grijeh. Riječi spomenutog psalma in te domine speravi su bile biskupsko geslo blaženog Alojzija Stepinca. Stjepan se u molitvi baca na koljena, jednako tako Petar i Pavao. Isus moli na koljenima, anđeo ga hrabri u toj borbi s tamom i đavlom. Isus se bori za Izrael. Stjepanovo lice je bilo poput anđela. Prorok se bori za svoj narod molitvom. Molitva je u susretu sa smrti ili odlaskom s nakanom da pobjedi povratak u život. Isus je uskrsnuo, a Petar uskrisavao tabitu. Savao je pristao da se Stjepan smakne, no postao je Pavao i sam progonjen zbog nade u uskrsnuće. Kad Isus postupa tako, onda tako postupaju i njegovi učenici. Prorok mora biti učenik Isusov, progonjen. Još jedan detalj. Isus plače nad Jeruzalemom, jer sveti grad nije prepoznao čas svoga pohoda, onoga što je za njegov mir. Prorok pohađa da donese mir. On je mirotvorac. U koju god kuću uđe, najprije kaže, mir kući ovoj. Poslan je kao janje među vukove. Na Petrovo 1997. je kardinal Kuharić, koji se rodio prije 100 godina, ovako rekao ređenicima. Danas, kad smo u demokraciji, u slobodi, kad crkva ima otvorene široke prostore svoga djelovanja, ne bih vam mogao obećati da vas šaljem u krvavu kupelj. Ali vam mogu obećati tešku borbu. Tešku borbu. Niti u totalitarizmu, niti u demokraciji, Isus Krist ne prestaje biti znak osporavan, ne prestaje biti progonjen. U jednom ateističkom totalitarizmu bio je zajedno sa svojom crkvom krvavo progonjen. U demokraciji bit će crkva podmuklo progonjena. S raznih bi strana razni optužitelji željeli crkvu zarobiti u svoje interese, u svoje mišljenje, u svoje optužbe i sudove. Je li bio prorok? Neka nam to pokaže ovaj 59. teološko-pastoralni tjedan kojega proglašavam otvorenim.